Svetice Marije u Brodskom Vinogorju, pri gradskom naselju Slavonskoga Broda, gdje počinje upravo svečano božićno euharistijsko slavlje koje predvodi velečasni Krunoslav Karas, župnik župe Uznesenja Marijina. Misno slavlje pjevanjem animira župni zbor župe Uznesenja Marijina pod vodstvom Ružice Biondić, a na orguljama svira Karla Biondić. U narednih sat i pol vremena bit ćemo zajedno u prinosu svečanog euharistijskog božićnog slavlja, kojima svi zajedno slavimo rođenje Gospodinovo. Neka bude blagoslovljeno. Pratite putem malih ekrana po prijenosu Slavonsko-brodske televizije. Sve vas od srca pozdravljam. Draga braćo i sestre, sinoć smo u Evanđelju po Luki čuli riječi anđelove koje kažu: javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. Te riječi, draga braćo i sestre, koje su jednom izgovorene prije 2000 godina, Otac Nebeski izgovara i danas. Osobito kad se mi kao živa crkva, kao narod Boži, okupimo oko oltara našega Gospodina Isusa Krista, Bog nam progovara i kaže: sine moj, kćeri moja, javljam ti veliku radost. Moj sin Isus Krist u ovoj svetoj misi silazi upravo na ovaj oltar radi tebe. Otvori mu svoje srce. Otvori mu svoj duh, dušu. Zastani
onako kako su zastali skromni, jednostavni i ponizni pastiri. Tako i mi, započinjući ovo misno slavlje, gdje Gospodin Isus Krist dolazi kako bi se rodio u nama i u našim srcima, poziva nas da se za svoje grijehe iskreno pokajemo. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Oh.
se. Bože, divno si sazdao čovječje dostojanstvo, a još divnije ga obnovio. Udijeli nam dioništvo u božanstvu svoga Sina, koji je rođenjem uzeo našu ljudsku narav, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Kako su ljupke po gorama noge glasonoše radosti, koji navješćuje mir, oglašuje sreću, navješćuje spasenje, govoreći Sionu, Bog tvoj kraljuje. Čuj, glas ti podižu stražari, zajedno se raduju, jer na svoje oči gledaju gdje se na Sion vraća Gospodin. Kličite, zajedno se radujte, razvaline jeruzalemske, jer Gospodin je utješio narod svoj, otkupio Jeruzalem. Ogolio je Gospodin svetu svoju mišicu pred očima svih naroda, da svi krajevi zemlje vide spasenje Boga našega. Riječ Gospodnja. Početak poslanice Hebrejima. Više puta i na više načina Bog nekoć govoraše ocima u prorocima, konačno u ove dane progovori nama u Sinu. Njega postavi baštenikom svega, njega po kome sazda svjetove. On koji je ocijaj slave i otisak bića njegova, te sve nosi snagom riječi svoje, pošto očisti grijehe, sjede s desna veličanstvu u visinama. Postade toliko moćniji od anđela, koliko je uzvišenije nego oni baštinio ime. Takome od anđela ikad reče, ti si sin moj, danas te rodih, ili pak, ja ću njemu biti otac,
a on će meni biti sin. A opet, kad uvodi prvorođenca u svijet, govori, nek pred njim nice padnu svi anđeli. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Početak svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga, sve postade po njoj, i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade, u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo, i svjetlo u tami svijetli, i tama ga ne obuze. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakoga čovjeka, dođe na svijet, bijaše na svijetu, i svijet po njemu posta, i svijet ga ne upozna. K svojima dođe, i njegovi ga ne primiše, a onima koji ga primiše podade moć, da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade, i nastani se među nama, i vidjesmo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti istine. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Slava tebi, Kriste.
u poslanici Filipljanima, apostol Pavao je, ja bih rekao, tako lijepo napisao o našem gospodinu Isusu. On piše: Isus Krist, trajni lik Boži. Nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego oplijeni samoga sebe, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjen čovjeku nalik, ponizi samoga sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Ja bih rekao, braćo i sestre, otajstvo Božjeg utjelovljenja je otajstvo Božje poniznosti. I zato vam danas želim govoriti o Isusovoj poniznosti. Tri su čina poniznosti našega gospodina Isusa Krista. Tri, ja bih rekao, temeljna čina. Prvi čin u kojem nama naš gospodin Isus pokazuje svoju poniznost je njegovo utjelovljenje. Kad mi molimo nicejsko-carigradsko vjerovanje, onda u tome vjerovanju kažemo za gospodina Isusa da je on svjetlo od svjetla, da je on pravi Bog od pravoga Boga. Iste biti s Ocem, da je on rođen, nestvoren. Mi kažemo da je on radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom. I vidite, upravo je to isto ono što nam govori apostol Pavao. On je sebe oplijenio. On je sebi oduzeo sve ono što znači biti Bog. On je sebe oplijenio u svojoj slavi nebeskoj. On je sebe oplijenio u svojoj božanskoj svemoći, da bi se spustio do nas ljudi, u našu zemaljsku stvarnost. Da bi nama, kako kaže poslanica Hebrejima, postao sličan u svemu, osim u grijehu. Šta je Bog učinio? Evo, kad promatramo jaslice, pa vidite, on svemoćni Bog, on koji sve drži i uzdržava, on u čijoj je ruci cijeli svemir, spustio se među nas ljude i dopustio da ga jedna djevojka, odnosno jedna žena, 9 mjeseci nosi pod svojim srcem, da ga ona donese na ovaj svijet, da on bude maleno, nemoćno dijete. Vidite, dijete je nemoćno, a istovremeno toliko sveto, toliko čisto, toliko prelijepo. I vidite, on, svemoćni Bog, maleno dijete, dopusti da ga njegovo stvorenje, a Marija doista je stvorenje Božje, da ga ona porodi, da ga ona povije, da ga ona zagrli, da ga ona privine u svoja prsa, da ga ona doji, da ga ona previja u pelenama, da ga ona uči prvim koracima, da ga ona odgaja. Jel vidite kolika je to poniznost Božja? Učiniti se nemoćnim, svojevoljno učiniti se nemoćnim i staviti se u ruke onoga koga si ti stvorio. Ali nije on samo sišao među nas ljude u tom smislu, nego vidite, on se spustio u bijedu našeg ljudskoga postojanja. On je, kako kaže knjiga proroka Izaije, došao uzeti na sebe naše grijehe i naše slabosti, a on je naše bolesti ponio i naše grijehe na sebe uzeo, kako to kaže pjesma o sluzi Jahvinom. I zato je, vidite, utjelovljenje Božje
čin tolike Božje poniznosti. Drugi čin poniznosti Božje jest njegova muka i njegova smrt. Vidite, kad je Isus izveden pred veliko vijeće u Jeruzalemu, kad je Isus izveden pred Pilata, je li Isus bio kriv? Isus je bio potpuno nevin. Optužili su ga da se pravi sinom Božjim, a on doista jest sin Božji. I onda vidite što je čovjek, stvorenje Božje, učinilo svome stvoritelju. Toliko se ponizno predao u naše ruke, da je dopustio da ga osudimo, da je dopustio da ga pljujemo, kaže da su ga pljuvali u lice, da su ga tukli, da su ga izrugivali. Dopustio je, braćo i sestre, da mu na glavu stavimo trnovu krunu. Dopustio je da ga bičujemo. Dopustio je da mu na leđa natovarimo teški križ. Dopustio je da ga razapnemo. A braćo i sestre, to nije nikako bila jednostavna smrt. To je agonija. Umirati raspet. To je bila najgora moguća smrt. Jer su Rimljani bili stručnjaci kako mučiti čovjeka. I vidite, dao je svoj život optužen i oklevetan da je najgori kriminalac ovoga svijeta, iako nije imao na sebi ništa grešno, niti zlo, niti loše. Znači, kroz muku svoju i smrt, Bog nam pokazuje, naš gospodin Isus pokazuje svoju poniznost. I treći čin poniznosti našega gospodina Isusa je upravo ovaj čas u kojemu se mi nalazimo. A to je sveta Euharistija. I neko će reći, kako je moguće da je Euharistija čin poniznosti Božje? Pa vidite, šta on čini u svetoj Euharistiji? On silazi s nebesa, silom Duha Svetoga. Daje da prolazna materija, kruh i vino, postanu njegovo presveto tijelo i njegova presveta krv. Zato, kako je rekao u Ivanovom evanđelju, tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje ja u njemu, i tko jede od ovoga kruha, živjet će uvijeke. Znači, on to čini s ljubavlju, iz ljubavi prema nama. Ali, ajmo biti realni. Koliko bude, nažalost, i nedostojnih svetih pričesti, da neko pristupa stolu, a da nije srcem doista pripravan primiti tijelo i krv gospodinovu. Zar to nije čin poniznosti Božje? Da se on predaje tebi u ruke. Kad budeš danas primio hostiju, jesi li svjestan da ćeš na svome dlanu držati samoga živoga Boga? Onoga koji je gospodar svega svemira i koji je tebi dao dar života. I još nešto kad gledamo Euharistiju. Evo, mi danas smo ovu svetu misu dogovorili da ćemo slaviti u 10:30. Jesam li ja pitao Isusa, Isuse, jel bi ti htio doći danas u 10:30 ovdje na oltar ove crkve? Nisam ga pitao, to sam ja odlučio. Evo, u dogovoru sa župljanima, s televizijom, dogovorili smo ovaj termin. Mi nismo pitali dragog Boga, ali bi on to htio. Ali vidite, on toliko ljubi, on je obećao. On je rekao, ovo činite meni na spomen. On je rekao, gdje su dvojica i trojica sabrani u moje ime, ja sam među njima. On je nama rekao, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Šta je on učinio? On se obvezao. Kad god ja odlučim da ću imati svetu misu, on će doći. A neko će reći, pa on je Bog. On može biti posvuda istovremeno u svakom času i u svakom vremenu. Da, može, priznam. Ali, ipak, iako on to može, ipak ja njega podvrgavam svojoj volji. Jer vidite, mi kažemo u molitvi Oče naš, budi volja tvoja. A istovremeno Bog kaže meni, kao svome sinu,
kao svojoj kćeri, kao svome djetetu. Sine, zar ne vidiš da ja poštujem i tvoju volju? Da ću ja doći kad god me ti zazoveš sklopljenih ruku, kad god ti odlučiš slaviti svetu misu, ja ću se pokoriti tvojoj volji. Zar to nije poniznost Isusova? Da on dolazi, da on silazi na oltare i ove naše crkve i svih naših crkava, onda kad mi to odlučimo, ne kad on odluči. Pa kad bi meni neko došao pa rekao, e, znaš, sutra trebaš biti u toliko i toliko sati, tamo i tamo. Ja bih rekao, e, de stani malo. Ajde da se dogovorimo. Ok, sutra ću ti doći, ali drugi put me pitaju naprijed, ajmo se dogovoriti. A vidite, mi ne pitamo Boga. Mi jednostavno kažemo sad i gospodin je tu. A onda vidite, kad mi budemo otišli danas sa ove svete mise, mi ćemo otići svojim kućama, svojim domovima, a vidite, Isus u presvetom oltarskom sakramentu će ostati ovdje, u svetohraništu naše crkve. I zato nam crkva kaže da je Isus kao tamničar svetohraništa naših crkava, koji ponizno čeka, hoće li ga se neko sjetiti, hoće li mu se neko doći pokloniti, hoće li mu neko doći reći, Isuse, volim te, ja znam da si ti tu. I meni je stalo, Isuse, pokloniti se tebi. No zašto to sve Isus čini? Pa najjednostavniji odgovor, braćo i sestre, je ono što nam piše u Svetom Evanđelju po Ivanu. Kaže, Bog je toliko ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenog sina, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Bog je to učinio iz čiste ljubavi. I onda kad nam Isus kaže u Ivanovom evanđelju, isto tako, kaže, nema veće ljubavi od ove, da tko položi život svoj za svoje prijatelje. I onda nam kaže, pa vi ste prijatelji moji. I vidite, on je položio svoj život kad se rodio u Betlehemu prije 2000 godina. On je položio svoj život za nas na drvu križa i u svojoj muci. I on polaže svoj život svaki put kad slavimo svetu misu i kaže ti, toliko te ljubim, toliko si mi dragocjen, toliko si mi dragocjena da ti dajem samoga sebe i da ti se dajem do kraja. To je sveta misa, to je euharistija. Znači, Isus to čini iz ljubavi, ali čini iz još jednog razloga. Sjetite se Matejevog evanđelja, kad on kaže, učite se od mene, jer sam krotka, odnosno blaga i ponizna srca. Znači, Isus te želi naučiti poniznosti iz svoga primjera. Znači, kroz svoja tri čina poniznosti, Isus nas uči tri lekcije poniznosti. Koja je prva? On se učinio nemoćnim, malenim djetetom. Pa zar ja neću biti, ili možda čak i jesam nemoćan u ovome životu? Evo, ako dragi Bog bude dao, pa ja dočekam starost. Pa zar ja neću kao jedan starac danas sutra biti ovisan o drugima? Kažu, kad čovjek ostari, opet postane, kaže, ko malo dijete. Počneš mentalno slabiti, počneš tjelesno slabiti. I trebaš druge, ne možeš bez drugih. Kao što sam nekad bio maleno dijete, pa sam ovisio o mami i tati. Tako jednog dana u svojoj starosti. Pa zar se, braćo i sestre, puno puta u našem životu ne dogodi neka bolest, pa se razboliš, pa onda vidiš koliko si slab i nemoćan, koliko ovisiš o drugima, koliko trebaš druge. Ono što kaže Sveti Avgustin, svi smo prosjaci pred Bogom. A zašto Bog dopušta i bolest? Ili recimo dogodi se neka teškoća u životu, pa onda u toj teškoći jednostavno nemaš sam izlaza, nužno trebaš druge. A vidite, u nama svima ima taj ponos. Ma ja sve mogu sam. Ali onda te Bog prizemlji i dogodi ti se nešto u životu. Da doživiš da trebaš drugoga. Da ne možeš bez drugoga. Da si toliko nemoćan. Zašto to Bog dopušta? Pa dopušta zato da te nauči poniznosti.
a drugo da te nauči ljubavi. Jer niko od nas ljudi nije stvoren sam za sebe, nego smo stvoreni jedni za druge. Stvoreni smo da živimo u ljubavi jedni za druge. I nekad nas Bog mora tako i prizemljiti, da shvatiš da trebaš zavoljeti čovjeka do sebe, brata, sestru, ovoga, onoga, koga god ti Bog pošalje. Za ljubav si stvoren. Ali dok ne upoznaš poniznost i teškoću, često puta nismo sposobni da shvatimo to. Pa onda vidite druga lekcija. Je li Isus bio nevin? Pa bio je nevin. Je li Isus bio u pravu kad je bio pred velikim vijećem ili kad je bio pred Pilatom? Pa itekako je bio u pravu. Je se on pravdao s Pilatom? Je li on išao, ma daj Pilate da ti ja dokažem da sam ja u pravu? Kaže evanđelje da je Isus šutio pred Pilatom. Zašto je šutio? Šta su mu vikali? Siđi s križa. Da je on sišao s križa, a mogao je. Šta bi on dokazao? On bi dokazao da je on u pravu. Ali šta bi onda bilo na kocki? Šta bi onda bilo izgubljeno? Pa bilo bi izgubljeno naše spasenje i bilo bi izgubljeno ono najbitnije, da shvatimo kroz njegov križ koliko je daleko spremna ići ljubav Božja za nas i za naše spasenje. Kako bi mi upoznali ljubav Božju da se on nije do kraja predao? Da nije prihvatio sve iz ruke očeve? Tako i mi u našem životu. Ma možeš biti 100% u pravu. A šta ti vrijedi ako dokažeš da si u pravu, a istovremeno izgubiš brata ili sestru ili prijatelja? Dokažeš da si u pravu, a istovremeno povrijediš ovoga ili onoga. I recimo s nekim više do kraja života ne razgovaraš, ostane među vama ono što kaže Lukino evanđelje, provalija velika. Ti si u pravu, a povrijedio si ljubav. Razorio si jedan međuljudski odnos koji nema cijene, braćo i sestre. I zato budimo spremni i na poniženja, kao što je naš Gospodin prihvatio poniženje u svome životu. Bio je u pravu, ali je šutio. Zato što je ljubav veća čak i od pravednosti i od toga da sam ja u pravu. I treće, vidite što nas uči kroz lekciju Euharistije. Znači, Bog se podvrgava čovjekovoj volji. I mi ćemo puno puta u životu morati prihvatiti volju drugih. Na svom radnom mjestu, jel te se uvijek pita što ćeš i kako ćeš? Ne, dođe ti se i kaže, nema, tako ćeš. Sviđalo se to tebi ili ne? Često puta i u obiteljima našim, tvoj bračni drug, tvoja djeca, životne okolnosti te jednostavno dovedu do toga da te se ne pita, jel bi ti sad ovako, jel bi ti onako. Kad ti se rodi dijete, ne biraš ti više kako ćeš i što ćeš, nego često puta moraš za to svoje dijete živjeti ako treba do kraja. Pa onda isto tako nepredviđene životne okolnosti nam se događaju. Pa je li tu onda moja volja ili je volja nekog drugog? Znači, ja ipak moram nekad se odreći sebe, ono što kaže Isus, umrijeti sebi da bi živio volji koja je viša od mene, to je volja Božja. Vidite, to su tri lekcije poniznosti našega Gospodina. I to su tri lekcije, ja bih rekao, ovog malenog djeteta koje se rodilo u jaslama. Braćo i sestre, da znamo umrijeti sebi da bi živjeli za ljubav. Jer ljubav se upravo svjedoči kroz poniznost i kroz umiranje sebi. I to nas, evo, uči danas maleni Isus. Sada ćemo moliti vjerovanje i kako to danas propisuje liturgija crkve. Kada dođemo u vjerovanju do riječi i utjelovio se, tada ćemo zastati, prekinuti, moliti vjerovanje, koji imamo zdrava koljena, kojima to zdravlje dopušta,
pokleknut ćemo. Jer to će biti naš čin poniznosti, naš čin zahvalnosti, naš čin ljubavi prema Bogu koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se i postao čovjekom, postao jedan od nas. A onda ostanemo nekoliko trenutaka u tišini, potom ustanemo i nastavimo dalje moliti vjerovanje. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina, Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se. Po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Uputimo svoje prošnje nebeskome Ocu, koji nam se radi svoje velike ljubavi smilovao i po svome Sinu učinio nas dionicima svoga božanstva. Molimo ga zajedno i recimo: Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Za tvoju svetu crkvu, da radost spasenja koju je od tebe primila velikodušno dijeli svakom čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve kršćane, da i u današnjem svijetu svojim životom hrabro svjedoče utjelovljenje tvoje vječne riječi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za upravitelje naroda i država, da po tvome nadahnuću idu putem izgradnje svijeta mira i solidarnosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za obitelji cijeloga svijeta, da se tvojom snagom odupiru silama koje ugrožavaju život zajedništva i međusobnog predanja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za nas, okupljene oko stola tvoje riječi i Kristova tijela, da tvojim duhom podržavani iskazujemo ljubav i blizinu žalosnima, osamljenima, bolesnima i nevoljnima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da po tvome milosrđu zadobiju mjesto u vječnoj radosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu braću i sestre, koji bi danas željeli biti ovdje s nama, okupljeni oko oltara Gospodnjeg, ali koje križ bolesti spriječava, ponizno te molimo, izli na njih svoj blagoslov i svoju milost. Daj da osjete, Gospodine, tvoju blizinu u svojim domovima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Nebeski Oče, tvoj Sin rođenjem od Djevice Marije
uzeo našu ljudsku narav i povezao se sa svakim čovjekom. Molimo te, usliši nam prošnje i pomozi nam živjeti dragocjeni dar novoga života, te tako iskazivati slavu tebi, Bogu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodi, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svete.
Nek ti, Gospodine, ugodi spomen žrtva današnje svetkovine. Ti nam u njoj daješ potpuno proštenje, a mi tebi iskazujemo savršeno bogoslužje. Po Kristu Gospodinu vuna vaše. Amen. Gospodin s vama. Govore srca i namo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo o tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni vi Bože, jer je po tajni utjelovljene verječi, očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave. Dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. Iz toga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha sveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našeg. Na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kalih svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalih i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolaz. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalih, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, crkve svoje širom svijeta, usavršije u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i nadbiskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuće u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu. Jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u svetu. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, usuđujemo sebe govoriti. Oče naš, koji jesi, se, ime Tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima. I nas u napas, nego izbavi nas od zla. Živo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekamo Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse, predstavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeku.
Gazda s vama. I s Duhom tvojim. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božijeg. Koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da umiđeš pod krov moj, nego samo reci riječ. Thank you.
molimo se. Dobri Bože, Spasiteljev rođendan početak je. Molimo da nas privede i vječnom životu u nebu. Po Kristu Gospodu. Na koncu ovog misnog slavlja ja želim zahvaliti Bosanskobrodske televizije i tehničkoj ekipi i uredničkoj koja je omogućila i koji su, ja vjerujem, mnogoj našoj braći i sestrama koji bi voljeli doista fizički biti ovdje među nama, ali ne mogu, omogućili da sudjeluju u slavlju ove božićne svete mise. Svima vama, draga braćo i sestre, na poseban način i svima vama ovdje prisutnima želim izraziti božićnu čestitku. Ponovit ću one riječi koje sam i sinoć Božića. Što je bit ove čestitke? Pa Bog je postao jedan od nas. Bog je postao jedan od nas kako bi s nama podijelio sve ono što znači biti čovjek. I on nam pokazuje kako je dragocjeno biti čovjek. I ono što nam činiste, jednom od moje najmanje braće, vi to meni činite. Tako i mi danas, kada budemo grlili jedni druge, kada budemo svoga muža, svoje dijete, svoga sina, kćer, svoga oca, majku, brata, sestru, Krista, da je to čin nježnosti i dobrote i milosrđa i ljubavi prema samome dragome Bogu sestri u onom čovjeku kojega ti je darovao na tvom životnom putu. Evo, tako čestitajte Božić. I prema Bogu i prema bližnjom. Svima vama, draga braćo i sestre, želim doista sretan i blagoslov. Sada blagoslov Boži. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. A prožme vam srce dobrotom. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost Spasiteljeva rođenja. Neki vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Amen. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom. Nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da. Amen. Idite u miru.